Pozdrav svima, danas ću vam pokazati jednu aplikaciju na kojoj sam radio neko dulje vrijeme. Radi se o provjeri razumljivosti između hrvatskog i ruskog i obrnuto. Nažalost, ne postoji mnogo istraživanja na ovu temu, pa sam ja odlučio napraviti jednu aplikaciju koja zapravo može uživo mjeriti razumljivost teksta u hrvatskom i ruskom. Evo, pokazat ću vam na ovom primjeru. Možete zalijepiti ili napisati bilo koji tekst koji želite i aplikacija će odmah provjeriti razumljivost između hrvatskog i ruskog. Sve što je zeleno je vjerojatno razumljivo Hrvatima i Rusima u pismenom obliku. I Srbima, naravno, ne možemo zaboraviti Srbe, ali uzeo sam hrvatski rječnik pa kažem Hrvatima i Rusima. Ono što je označeno crveno je vjerojatno nerazumljivo. Vjerojatno. Aplikacija radi sa greškom od plus minus 10%, jer još uvijek nisam uspio podesiti algoritam, tako da pravilno može pohvatati sve te riječi. Ima tu još posla, ali s vremenom sam siguran da će se to poboljšati. Ono što je označeno ljubičastom bojom su zapravo lažni prijatelji koji u istom obliku postoje i u hrvatskom i u ruskom, ali imaju drugo značenje, tako da neće biti razumljivi u pismenom obliku većinom vremena kada su napisani. Evo, možete napisati bilo što hoćete unutra. Na primjer, stavit ćemo na latinicu i ako podržava ćirilicu još uvijek se treba to malo doraditi. Možeš li razumijeti što tu piše ili shvatiti što sam htio kazati. Evo ga, znači kao što vidite možete napisati bilo što i aplikacija će manje više napraviti točnu provjeru. Inače, link za ovu aplikaciju nalazi se u opisu videa. Link je crorus-mu.vercel.app. Ova vam aplikacija može pomoći ako želite govoriti na svojem vlastitom govoru, ali ga prilagoditi tako da vas druga osoba može bolje razumjeti. Također, u svrhu učenja možete sačuvati zapis u PDF obliku, kao što sam ja sada pokazao ovdje, i možete ga si lijepo isprintati ako vam treba za učenje ili ponavljanje riječi. Eto, to je bilo manje više to što se aplikacije tiče. Aplikacija ima i oblik da ima i svjetliji, znači možete ga podesiti da vam bude svjetliji ako vam je tako ljepše. Ja inače volim držati u mraku. Tako da, eto, to je to za danas. Nadam se da će vam ova aplikacija biti od koristi. Hvala vam na slušanju i na pažnji. Vidimo se u sljedećem snimku.